الله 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 الله. Može li muškarac da oženi dvije žene ako im ne može, ako ne može da im da ista zakonska prava ovdje u Švedskoj? Dobro. Nije dužnost dati ista zakonska prava. Šta znači zakonska prava? Da je vjenča, je li tako? I da ona bude regularna žena. To je zakonsko pravo koje u šerijetu ništa ne znači. Jer u šerijetu je legitimno to vjenčanje koje je šta? Sklopljeno, je li tako, sa starateljem. A to što je jedna, to što bi jedna dobila nasljedstvo, druga ne bi, to se vraća na vjeru insana. Jer da je jedna žena vjenčana, a ostale tri nisu, i kad preseli muž, a ona kaže, žive bila, nema ništa. Nijedno je nema ništa, inoćama neće ništa dobiti. To se vraća na tvoju vjeru, živa bila. Uzimaš, pa to jeste tako po zakonu, koga Allah ne voli, koga Allah ne priznaje, a po Allahom zakonu to je drugačije. Da je oženio, kad god da je oženio, a ti sa njim 40 godina, vi sve dijelite isto. Vama pripada toliko. Ako je imao dijete, osmina. Ako nije imao dijete, četvrtina. I to je vaš. I završeno. Nema razlike me u tom pogledu. Tako isto pitanje ovih zakonskih prava. To ne bi trebalo utjecati, znači, na pravo da se muž... nema, znači, žena pravo da kaže jedna je vjenčana općinski, a druga nije vjenčana općinski. Šta je kod Allaha validno i šta se gleda? Bračna veza koja je sklopljena, znači, po šerijatskim propisima. Pa ako je samo to pitanje, da bi u tome samo bio problem, onda žena koja je vjenčana, je li tako, žena koja je vjenčana prva, ona ostaje i neće razvoditi. Neće razvoditi.